Probajte malo podići nogu više iz područja kuka. Osjećaj nekakve nestabilnosti pri hodu ili penjenju ili spuštanju kada idete uz ili niz stepenice. Dakle, nemojte se ništa bojati, to nije za sada ozbiljno nešto za razmišljati da imate kao problem, nego probajte prvo nekakve lagane vježbe za mobilnost gležnja. Stanete prema zidu, položite ruke na zid, ova noga na koju sumnjate, probajte malo ići ovako prema naprijed sa koljenom, pa sada ovako malo naprijed nazad pumpajte da vidite kakav je osjećaj u gležnju. Da li i dalje imate taj neki osjećaj nestabilnosti. Ako ste ok, nastavite slobodno s ovom vježbom, pa probajte onda i sljedeću nekakvu stvar, a to je podizanje na prste. Stavite jednu nogu iza, pridržite se i dalje za zid i probajte se podići na prste stopala do neke visine koja vam odgovara i ne pruža taj osjećaj nesigurnosti. Malo se zadržite i polako spuštajte prema dolje, ponovite ovo nekoliko serija po 8 do 10 ponavljanja. Isto tako, probajte sada i stati na jednoj nozi, znači samo odvojite ovu drugu nogu od podloge, kao nekakav balans, izdržaj. Tu ćete primijetiti da vam stopalo svakako ide u svim smjerovima, lijevo, desno, naprijed, nazad. Jednostavno vaš gležanj i okolni ligamenti hvataju nekakvu stabilnost i tu možete malo razvijati balans i stvoriti nekakav taj osjećaj sigurnosti. Ako želite sebi otežati tu vježbu, probajte malo podići nogu više iz područja kuka, da još više izazovete ove ligamente i ove mišiće i zatim polako spustite nogu. Probajte sada ponovno lagano prošetati i ako se smanjio taj osjećaj nestabilnosti ili nesigurnosti, onda ste ok. Ali ako i dalje imate taj osjećaj, svakako se javite meni kao fizioterapeutu ili nekom mojem kolegi koji je stručan da vam može ukazati da li zaista imate nekakav ozbiljan problem i da li trebate otići na još nekakvu kontrolu ili pretragu kako bi osigurali da vaše zdravlje bude kao uvijek nama na prvom mjestu. Ako želite još ovakvog sadržaja, obavezno komentirajte stopalo i poslat ću vam besplatan vodič u kojem ćete naučiti kako si pomoći ako imate taj osjećaj.